Ti si mi trn u oku, Batmane! A i ti nisi neko cvijeće, Poison Ivy! Zašto se boriti kada poljubac se rješava? Tko će te sada spasiti, Jimbo? Jep. Službeno je. Mrzim povrće. Batgirl! Po posljednji put, Ivy, ja sam Batwoman. I naredni Gordon ne ostaje ovdje na večeri. Požeri je! Opa! Wow! Okej, Batmane, vrijeme za tvoje super savjete! Ozbiljno! U pomoć! Hajde, Batmane, pokaži ovoj maloj djevojčici. Na tvoju zapovjed. Hej! Izgleda si bio ozbiljan kad nisi tražio pomoćnika.